skandal u pravosuđu. USKOK je pokrenuo istragu protiv predsjednika Županijskog suda u Osijeku. On odbacuje optužbe za trgovanje utjecajem i optužuje Vladimira Šeksa. Kako uzvraća HDZ-ov veteran? Osječka pravosudna trakavica i Katarina Brečić. USKOK je stigao do predsjednika Županijskog suda u Osijeku, Zvonka Vrbana. Sumnjaju da je trgovao utjecajem na dvije sutkinje općinskog suda. Pa u slučaju sutkinje Zrinke Šeks-Poštić, inače kćeri Vladimira Šeksa, pišu ovako. Okrivljenik je sutkinji općinskog suda u Osijeku, koja je imala u radu taj predmet, rekao da je tužitelj njegov prijatelj i da mora uspjeti u sporu, te da odluku treba donijeti u roku od mjesec dana. Sumnjaju i da je drugoj sutkinji rekao da donese presudu korist tužitelja s kojim je također povezan. Sudac Vrban pred kamere ne želi, ali telefonski sve negira. I optužuje Vladimira Šeksa da ga je putem posrednika nagovarao da njegovoj kćeri da pozitivno mišljenje za predsjednicu općinskog suda. Dobar dan. Dobar dan. Šeks poručuje da konfabulacije ne želi komentirati. Hvala na pažnji. No želi SDP-ovac i član Državnog sudbenog vijeća. Nažalost, ovo neće doprinijeti tome da hrvatski građani više vjeruju našem pravosuđu. Doprinosi tome da se dalje nastavi urušavanje same percepcije pravosuđa i sve to zajedno ima opor i miris opet HDZ-a i utjecaja Vladimira Šeksa na hrvatski pravosudni sustav. U Šeksovoj stranci HDZ-u o tome ne žele. Tek načelna poruka bivšeg ministra pravosuđa o slučaju Vrban. Pa to je određeno pitanje koje je unutar domene pravosudnog sustava, tako da svi dionici tog sustava trebaju postupiti prema Zakonu o sudovima, Zakonu o Državnom sudbenom vijeću. Sudac Vrban poručuje da će se žaliti na rješenje o istrazi. Do pravomoćnosti sigurno ostaje na poslu. Kakva je procedura, pitali smo Državno sudbeno vijeće. DSV će udaljiti suca Vrbana sa sudačke dužnosti ukoliko postupak pokrenu nadležno sudačko vijeće ili predsjednik Vrhovnog suda. Izreći ćemo i stegovne mjere ukoliko to zatraže ista tijela ili ministar pravosuđa. A ministar pravosuđa Habijan danas nije imao baš ništa o ovom slučaju za reći. Baš kao ni udruga sudaca i predsjednik Vrhovnog suda. Dobronić je prije 2 godine osobno proveo inspekcijski nadzor i zaključio da nema elemenata stegovne odgovornosti. Inače, riječ je o istom sudu na kojem su radila trojica sudaca optužena za primanje mita od Zdravka Mamića. Sudac Vrban tada je govorio. Dugo vremena će trebati da mi iz ove teške situacije, govorimo o pravosuđu, izađemo i da povratimo ugled. Koji je s ovom istragom dodatno narušen. Uz sumnje da je Vrban počinio kazneno djelo, USKOK će provesti izvide i oko njegovih optužbi.